Dakle, sve o toj transakciji saznao sam iz medija jučer na večer. Tako da nemam nikakvih informacija koje vi nemate. Pročitao sam i ono što je priopćila vlada. Dakle, to su informacije s kojima ja trenutno raspolažem. Ne, nisam imao nikakvih informacija. Pa to će pokazati sada vrijeme, vidjet ćemo ko je što znao, što se je točno dogodilo, vidim da se radi o vrlo kompleksnim i pravnim i financijskim transakcijama, dakle očekujem da ćemo u idućim danima imati preciznu informaciju da li je ta opće transakcija u skladu sa zakonom, u skladu sa onim odredbama koje reguliraju i sankcije za pojedine ruske kompanije, tako da ne mogu vam sada puno više reći od onoga što i sami znate. Kako je moguće da vlada nije znala, s obzirom da su bili prije i ranije u kontaktu sa Fortenovom oko tih sankcija, oporba je sad kritična, kaže da su ipak trebali znati s obzirom da je tako bitna kompanija. Pitate me kako vlada nije znala, bila je u kontaktu s Fortenovom, a sama Fortenova kaže da ni ona nije znala. Dakle, kako je vlada mogla znati ako sama Fortenova nije znala o čim se dionicama, odnosno udjelima radi? Je li to vrlo svoja pitao dolazi u Hrvatsku, mislim, trebala možda vlada i to znati? Pa nemojte očekivati da ovdje se radi sada o privatnoj kompaniji. Dakle, radi se o udjelima, odnosno dionicama koje su privatno vlasništvo. To privatno vlasništvo Sberbanke nastalo je tako što je bivši vlasnik se zadužio i oni su zbog nevraćanja kredita preuzeli udio u vlasništvu Fortenove. Dakle, tako je Sberbank postao vlasnik toga. Što su oni učinili, kako su prenijeli, kako je napravljena ta transakcija, vidjet ćemo, pokazat će to vrijeme. Da li je, ponavljam još jednom, sve u skladu sa zakonom, to u ovom trenutku ne mogu procijeniti, budući da i sama Fortenova o tome nije imala spoznaje. Ili se kazala svoj? Ne mogu vam o tome govoriti jer nemam, ne znam, nemam informacije. A što je konkretno trebao da dozvolu za prodaju udjela Sberbanka, je li to na kraju HANFA ili je to Pa koliko sam vidio iz priopćenja Fortenove, ona sama ukazuje na to da međunarodne institucije, institucije pojedinih država o tome daju svoja mišljenja, da se to mišljenje daje i na razini, ako sam dobro shvatio, i same Evropske unije, a onda nakon toga i hrvatska tijela moraju dati svoj pristanak. Dakle, budući da oni nisu bili informirani, niti su dali pristanak na tu transakciju, u ovome trenutku očito da postoji spor je li to legalno ili nije legalno. A je li HANFA ili Ministarstvo financija? Pa ne mogu vam odgovoriti zato što se točno u ovome trenutku... Ne znam, to moramo vidjeti, ne mogu vam nagađati, nemojte od mene očekivati, ja nisam oporbeni političar pa da mogu lupati šta me je volja. Kad ja nešto kažem, govorim u ime države, da bi imao sve, da bi mogao precizno i jasno reći ono što mislim, moram imati sve informacije, u ovome trenutku tih informacija nema. Još jednom ponavljam, niti sama Fortenova nije znala da će se ta transakcija dogoditi. Ovaj Nikolić putem svoje agencije traži sastanak sa premijerom, traži da će se ići na Hrvatsku, koliko je pisano to, ili se trebao premijer sastaviti s njim? Pa ponavljam još jedan puta, kada utvrdimo sve činjenice, kada vidimo što se je točno dogodilo, onda možemo govoriti o tome kako ćemo postupati dalje. Jer... Ako već sada iz ovog što vi pričate, jasno je da je puno toga rečeno, da je zapravo sve skupa dosta mutno. Je li to onda i vama alarm, čuli smo od središnjeg Hajdara Dončića, koji je predsjednik saborskog odbora za unutarnju politiku, nacionalnu sigurnost, da traži izvješće stoje? Mislite li i vi da treba dobiti? Dakle, gledajte, oporba skače na svaku informaciju vrlo brzo, vrlo često neargumentirano, pokazuje se da su ti njihovi stavovi na brzinu izrečeni vrlo često pogrešni. Dakle, ovdje se treba prvo proučiti i proanalizirati što se je točno dogodilo. Govoriti na pamet, govoriti tako da prikupiš nešto političkih bodova zato što se to možda nekome čini atraktivno, je po meni neozbiljno. Kad vidimo točno što se je dogodilo, ovo su vrlo kompleksna pitanja na koja će odgovore davati renomirani stručnjaci, odvjetnici, pravni, financijski i vjerojatno i međunarodni stručnjaci. Jer vidite da se radi o transakciji koja nadilazi samo Hrvatsku. Tako da unaprijed sada bilo koga prozivati, a još ne znamo, nitko ne zna što se je točno dogodilo, sačekajmo malo.